Inspekcija, kao što sam najavio sa ove pozornice prošli petak, je u ovom tjednu bila u KBC-u Osijek. Nisam još dobio njihovo izvješće, očekujem ga krajem sljedećeg tjedna. Međutim, ono što mogu reći je da samo suđenje od prvog dana govori niste osuđen, tako ponašanje, nemamo mjesta unutar zdravstvenog sustava. Nisam bio zadovoljan brzinom reakcije ravnatelja KBC-a, odnosno rukovodstva kliničkog bolničkog centra Osijek. Međutim, u svom očitovanju koje sam pismeno zatražio, rekli su da su sami zatražili dostavljanje presude Županijskog suda u Osijeku. Tu presudu su dobili 11. Nadalje, to je koincidiralo sa još jednim događajem u vezi sa predmetnim ginekologom, nakon čega su pokrenuli dva disciplinska postupka koje su u konačnici rezultirala i otkazom navedenom ginekologu. Dakle, krajnje neprimjereno ponašanje. Naš zadatak, moj zadatak je štititi hrvatske građane, pacijente, poglavito pacijentice od ovakvog ponašanja, i mislim da će najbolji put rješavanja istog biti ono što smo predložili i što je u tijeku, a to je izmjena Zakona o zdravstvenoj zaštiti, koji će determinirati da nije samo pravomoćna sudska presuda ono na osnovu čega se mogu donijeti određene sankcije prema djelatniku, nego i nepravomoćna, što je životno, logično i jasno. I u tom smjeru idemo.